Fažana će od 5. do 11. rujna biti domaćin 4. Fažana Media Festa, koji se od svog prvog izdanja održava drugog tjedna u rujnu. Riječ je o međunarodnom multimedijalnom novinarskom festivalu koji okuplja novinare i medijske stručnjake iz cijeloga svijeta. Ove godine na festivalu se očekuje 100 sudionika iz 15 zemalja, među kojima je i poznata imena kao što su Mirjana Rakić i Slavenka Drakulić. Festival svake godine ima jednu glavnu temu kojom se bavi, ove godine to žene i mediji. Tako da ćemo imati ukupno 12 što rasprava panela, što predavanja, na temu žene i mediji iz različitih uglova, od toga kako je ženama u medijima, dakle novinarkama, do toga da imamo na kraju jedan panel na kojem će gostovati žene kojima su mediji upropastili život. I između toga, dakle, imamo razne druge programe, imat ćemo i nekoliko izložbi. Tako su predviđene izložbe Jasmina Krpana, Vladimira Mateka, nastup novinara Zorana Kesića s osvrtom na glavnu temu, a biti će prikazana i 4 dokumentarna filma. Od kojih će 3 biti premijerno prikazana, odnosno 2, ispričam se, a jedan prvi put u Hrvatskoj, a jedan je strani dokumentarac koji je već poznat, nije novi, ali je vrlo zanimljiv i važan nam je za festival. I znanstvenici koji se bave medijima sve više pokazuju interes za festival, pa ćemo tako imati jedno predavanje gdje ćemo imati rezultate jednog znanstvenog istraživanja temu žene i mediji, a imat ćemo ponovo i Nenada Pejića koji ima svake godine novinarsku radionicu, opet je tema medijska pismenost. To smo namjerno odabrali upravo zato što to nije tema koja bi trebala zanimati samo novinare. I svima je slobodan ulaz čak i na te radionice i na sve druge programe ako ih zanima, uključujući naravno i ove prateće izložbe, glazbene večeri i tako. U okviru festivala predviđene su i glazbene večeri. Uz potporu općine Fažana, njene turističke zajednice, festival podupiru i međunarodne institucije kao što je MDI institut iz Londona i asocijacija SEMPM, te predstavništvo Europske komisije u Hrvatskoj, kao i veleposlanstvo Kraljevine Švedske. Ulaz na sve festivalske programe i radionice slobodan.